Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji smo dobili jednu poruku u komentarima da uradimo Bernoullijevu diferencijalnu jednačinu koja glasi ovako. Mi smo uradili ovu jednačinu, sad ćemo da iskomentarišemo kako se radi i pokazat ćemo kako možete da uradite na više načina, dakle osim Bernoullijevom diferencijalnom kako možete da uradite i na nekoliko različitih načina. Ovdje imamo gotovo rješenje, mada nije moj običaj da ovako prikazujemo odmah gotovo rješenje nekog zadatka, ali s obzirom da smo rešili, samo ćemo opisati kako se radi. Dakle, imali smo ovu našu diferencijalnu jednačinu. Kod nje je problem bio zato što pored y prim imamo ovo ovdje y. Želimo to y da skinemo. Skinut ćemo ga tako što celu jednačinu delimo sa y. Kad podelimo sa y ovdje nestane y, ostane samo y prim, ovde se javi kroz y, a ovde imamo kad nam se dole pojavi y, da se y i y na kvadrat skrate i gore će ostati samo y, da je to jednako nuli. Sljedeća stvar koju radimo je da ovo ostavljamo sa leve strane i to ćemo napisati u malo boljem obliku da je to minus 1 kroz x, y, a ovo prebacujemo sa desne strane. I to će nam biti minus x na treći, a ovo 1 kroz y pišemo kao y na minus prvi. Nama je mnogo značajan ovaj broj gore u eksponentu minus 1, zato što mi po Bernoulli ovoj jednačini uvodimo smenu y jednako z na 1 kroz 1 minus alfa. A ovo nam je zapravo alfa, dakle mi smo dobili odavde da nam je alfa jednako minus 1. Znači mi tu kad zamenimo umjesto ovog alfa da nam bude minus 1, taj minus i minus će dati plus, pa će to biti dole ispod 1 plus 1, odnosno bit će da je to c na jednu polovinu, odnosno koren iz c. Dakle, mi uvodimo smenu da nam je y jednako koren iz c. I onda sad vadimo izvod od toga i dobijemo da y prim jednako izvod od koren iz c je po formuli jednako 1 kroz 2 koren iz c i puta c prim. Sada kad smo dobili ove dve stvari, dakle, ovo nam je prva stvar, a druga stvar je da je y jednako koren iz c, mi to ubacujemo u ovu našu ovdje originalnu jednačinu. Dakle, ovdje umjesto y prim pišemo ovo ovdje. Znači imat ćemo da je y prim ovo, minus, ovdje imamo 1 kroz x njega prepišemo, i a umjesto y ćemo pisati ovo što smo dobili ovdje koren iz c. Dakle, evo ga tu koren iz c da je jednako minus x na treći, puta y na minus prvi, y na minus prvi je zapravo 1 kroz y, a y je koren iz z, dakle to će biti kroz koren iz z. Sad glavnu stvar koju imamo, želimo ovdje kod ovog z prim da skinemo ovo 1 kroz 2 koren iz z. To možemo da uradimo tako što celu načinu pomnožimo sa 2 koren iz z, kod ovog set prim se to izgubi, a ovdje ih dodajemo. Znači ovdje smo dodali dva koren iz set i ovdje smo dodali dva koren iz set. Imamo situaciju da će se kod ovog prvog ovaj koren iz set i koren iz set množiti i da ćemo dobiti set, a kod drugog imamo situaciju da kad se pojavi koren iz set u razlomku i gore i dole možemo da skratimo i ostaje nam samo minus 2x na treći. I onda time dobijamo ovu linernu diferencijalnu jednačinu prvog reda kad nju dobijemo, ovo što je uz c koeficijent označavamo ga sa p od x, a ovaj sa desne strane označavamo sa q od x i onda primjenjujemo formulu e na minus integral od p od x dx, otvorena zagrada konstanta plus integral od qx e na integral od px dx, pri čemu umjesto p od x ubacujemo ovo minus 2 kroz x, a umjesto q od x ubacujemo minus 2 x na treći dakle to će dalje biti jednako e na minus, minus 2x, znači imali smo ovako minus, pa u zagradi minus 2x, to minus i minus daje plus, znači ovdje će biti plus, integral od 2 kroz x dx, ovo sve prepisujemo c plus integral od q od x nam je minus 2x na treći, to smo prepisali evo ga, integral od px nam je 2, minus 2 kroz x dx. I onda sad rešavamo te integrale, dakle, Ovdje kad dobijemo ovaj prvi integral od 2 kroz x dx, to će biti 2 ln x, to smo ovdje uradili, a ovaj drugi će biti, s obzirom da ovako imamo minus ispred, ovaj drugi integral, on će biti minus 2 ln x. I onda mi možemo malo bolje to da ispišemo ovu dvojku, prebacimo gore, to će biti ln x na kvadrat u prvom slučaju, a u drugom kad smo imali minus, bit će ln 1 kroz x na kvadrat. Dakle ovdje dobijamo ln od x, na kvadrat, pa e i ln se skrate, znači ovdje je bilo ovu dvojku kad popnemo bit će ln od x na kvadrat, pa se skrati e i ln, ostaje samo x na kvadrat, evo ga, a ovdje imamo situaciju da ovo minus dvojku ovdje kad prebacimo dobije se da je to ln od 1 kroz x na kvadrat, pa se skrati ovo e i ln dobije se 1 kroz x na kvadrat. Sad nastavljamo to da radimo, ovdje je bitno da skratimo x na treći, x na kvadrat, i dobit ćemo dakle ovdje x na kvadrat otvorena zarada c minus 2 i 2 skratimo integral. Dakle, da, ovaj, ovo sam preskočio, poslije ovog skraćivanja nam ostane x, znači ovdje je potrebno da rešimo bukvalno minus inter, 2 integrala od x dx, a to je jednako minus 2 integral od x, x na kvadrat pola, pa skratimo tu dvojku i dvojku i ostane nam samo minus x na kvadrat. I time smo dobili koliko nam je c, odnosno c od x, a nama se jednačina rješava po y, y je koren iz c, dakle y ćemo dobiti tako što izvadimo koren iz ovog, upravo vadimo koren iz ovoga, čemu ja mogu odmah direktno da izvadim koren iz x na kvadrat, to je da kažem x ili apsolutno vrednost od x, sad sve jedno, a u zagradi će ostati c minus x na kvadrat, možemo i ovako da ga ostavimo, sve jedno, to je to što se tiče ovog prvog rješenja primjenom brnulive jednačine. Također ovu diferencijalnu jednačinu možemo da uradimo tako što uvedemo smenu da je z jednako y na kvadrat, odnosno z prim će biti jednako izvod od y na kvadrat je 2y i puta y prim. Sad to možemo podeliti sa 2 i dobijemo da je z pola jednako y y prim. Dakle ovdje imamo čemu nam je jednako y y prim, tako da ćemo umjesto ovog ovdje y y prim pisati z prim pola x na treći samo prepisujemo, a ovdje umjesto ovog y na kvadrat ćemo pisati z, znači to će biti minus z kroz x da je jednako 0. Želimo da oslobodimo ovdje ove dvojke, sve množimo sa 2, bit će z prim plus 2x na treći minus 2 z kroz x da je jednako 0. I onda sad malo, dakle kad promenimo mjesta na ova 2, a kasnije i kad taj ovaj prebacimo sa desne strane, dobije nam se linearna diferencijalna jednačina koju rešavamo kao što smo rešavali malo čas i to je to, dakle ovo ovaj je drugi način kako možemo da rešimo ovaj zadatak.